bio je jedan stari farmer u Zagorju koji je imao najbolju zemlju u cijelom području. Svi su govorili da njegovom kukuruzu nema ravna. Ljudi su dolazili iz cijele zemlje i kupovali od njega. Svaki put kad bi ga ljudi pitali kako može uzgajati tako kvalitetan kukuruz, stari farmer bi uvijek rekao da je za sve zaslužno njegovo strašilo. Tom strašilu zahvaljujem na svemu. Pobrinulo se da nijedna ptica svijeta ne dira moje polje. Stari farmer sam je napravio to strašilo. Proveo je mjesece radeći na tome, kako bi bilo što strašnije. Znao je od kolike je važnosti držati ptice podalje od polja. Imao je duge, snažne ruke koje su se protezale oko 3 metra i velike, duge noge. Bilo je visoko poput drveta. Ali najgore na tom strašilu bila je glava. Farmer ju je sam napravio iz ogromne bundeve. Proveo je dane i noći kako bi perfekcionirao svoj dizajn. Glava strašila bila je toliko ružna i zastrašujuća da se čak i on nekad bojao pogledati je. Ali bilo je vrlo efektivno. Susjednu farmu posjedovala su 2 mladića. 2 brata po imenima Josip i Ivan. Bili su lijeni i nikad se nisu previše trudili oko polja, što je pridonijelo tome da je njihov kukuruz bio loš. Bili su ljubomorni na uspjeh starog farmera i kovali su plan protiv njega. Ako bi ga uspjeli otjerati, mogli bi kupiti njegovu farmu i zarađivati više novca. Tako, jedne noći, braća su odlučila ušuljati se na polje starog farmera, ukrali su njegovo cijenjeno strašilo. Odnijeli su ga doma i ugurali u stari ormar, da ga nitko nikad ne nađe. Drugi dan, farmer se probudio i vidio da nema njegova strašila i da mu ptice lete oko kukuruza. Pao je na koljena i počeo plakati, znajući da će njegova farma ubrzo propasti. U međuvremenu, braća Josip i Ivan gledali su ga sa svog polja i nisu se mogli prestati smijati kad su vidjeli starčeve suze. Farmer je čuo smijeh i prišao braći, pitajući ih da li su vidjeli što se dogodilo njegovom strašilu. Braća su ga pogledala u oči i rekla mu da nemaju pojma gdje je njegovo drago strašilo. Ali znate da će mi farma propasti i da ću morati prodati zemlju ako ne otjeram ptice, rekao je farmer. Josip mu se nasmijao u lice i rekao, pa to je tvoj problem, zar ne? Nije tebi lako. Stari farmer polako se vratio u svojoj kući, glava mu je visjela dolje zbog poraza. Te noći Josip i Ivan imali su problema sa nesanicom. Ne zbog osjećaja krivnje, nego zato jer nisu mogli izbaciti sliku strašila iz glave. Primijetili su da neće moći zaspat sve dok je ta ružna bundeva u kući. Izvukli su strašilo iz ormara, Ivan je uzeo neku palicu i razbio bundevu u 1000 komada. Pomeli su ostatke bundeve i bacili ih u smeće. Nakon toga vratili su se u krevet i ubrzo su zaspali, bacivši iz glave slike te ružne i uvrnute face strašila. Nekad poslije ponoći Josipa i Ivana probudio je zvuk grebanja i udaranja po vratima sobe. Zar si zaboravio pustiti psa iz kuće? Pitao je Josip. Mi nemamo psa, rekao je Ivan. Odjednom vrata su puknula i otvorila se. I hladna, duga ruka provukla se kroz otvor. Odjednom se provukla i druga ruka koju su slijedile duge i tanke noge. Braća su bila zamrznuta od straha i samo su gledali u hororu, dok se bezglavo tijelo strašila uzdignulo na tankim dugim nogama. Te duge ruke posegnule su za njima u mraku. Josip je osjetio hladnu kandžu oko noge i vikao je iz sve glasa. Molio je svog brata da mu pomogne, ali Ivan je već trčao van iz sobe sav u strahu. Trčao je kroz hodnik, razbio prednja vrata i završio na mjesecom obasjanoj cesti. Trčao je najbrže što je mogao, vikajući i plaćući iz sve glasa. Dok je prolazio kraj susjedne kuće, vidio je starog farmera kako stoji kod svoje ograde. U mjesečini je vidio kako farmer bulji u njega sa čudnim smješkom na licu.
Ivan je nastavio trčati dok su mu bose noge udarale u oštro kamenje na cesti. Bacio je pogled preko ramena i vidio nešto što ga je uplašilo do kraja. Vidio je strašilo kako trči uza cestu iza njega. Približavalo mu se i bilo je sve bliže i bliže, ali to nije sve što je vidio. Primijetio je da strašilo ima potpuno novu glavu. Izgledala je baš poput Josipa.